Napretkov božićni koncert postao je tradicionalni događaj u Gradašcu, pa je i ovom prilikom okupio izuzetan broj posjetilaca koji su mogli uživati u nastupu članica Zbora Hrvatske radiotelevizije Amele Jančić-Priganica sopran i Tereze Gabrić mezzosopran uz klavirsku pratnju pijanistice Marine Matulić. Prisutnima su se sa dvije pjesme predstavile i članice ženskog ansambla Kulturno-umjetničkog društva Gradačac. Štitiš me, dodiruješ, nježni nitima vežeš me, sve zle vjetrove umiruješ, tebi se poklanjam, vodi me, sve što sam čuvala, željno će zna, kao skrivena riznica, sve tebi pripada, ti si čuvar srca moj. Organizator božićnog koncerta bilo je Hrvatsko kulturno društvo Napredak podružnica Gradačac u suorganizaciji sa Hrvatskim kulturnim društvom Napredak Zagreb. Uz prigodne pjesme upućene su i želje za svaku sreću u božićnim danima. Ovaj je praznik kada se mi svi zaboravljamo na sve ono što je bilo loše u prethodnom periodu. Kada se i oni koji su bili i posvađani pomire se za ove praznike i sve što je dobro tim praznikom se počinje u novu godinu glasiti sa svim ti dobrim. Ovo je prilika da se svi međusobno čestitamo jedni drugima Božić i da čestitamo nastupajuću novu 2017. godinu. Povratak rodnom kraju uvijek budi lijepe uspomene i želje za ponovnim druženjima. O tome je govorio i dr. Tomislav Dubravac, predsjednik Hrvatskog kulturnog društva Napredak Zagreb. Blagdansko je vrijeme, Božić je, svi se tome radimo, veselimo, sve nas to sjeća na naše djetinjstvo, na naše tradicije, naše običaje, ali isto tako bih rekao da je ovo prigoda i da ovo blagdansko vrijeme da naglasimo na našu misiju napretka, to je zaštita i baštinjenje hrvatskog nacionalnog identiteta i kulture naše, kako vjerske, tako i hrvatske. Kako kaže kardinal Vinko Pulić, iako Napredak nosi pridjev hrvatski, nitko u tom pridjevu nije zanika ni u svojem bitku, ni u svojem žitku. Božićnom koncertu prisustvovali su brojni zvaničnici, među kojima i doministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Mijo Krešić, generalni konzul Republike Hrvatske u Tuzli Ivan Bandić, do predsjednik Hrvatskog kulturnog društva Napredak Nikola Čiča. U stvari prava poruka što Napredak radi u Bosni i Hercegovini to jeste da koristi rasprostranje svojih podružnica iz Zagreba, Gradačca, kako bi zajednički stvarali lijepe stvari. Ovo je veliki događaj ne samo dakle za Gradačac, ovakav lijep koncert, nego i za šire područje, pa tako i za sve one koji žele doći večeras mogu se nazočiti na lijepom događaju. Nama je drago da Gradačac slijedi tu tradiciju i zahvaljujem se i predsjedniku Gradačca gospodinu Marinu Šimiću, ali i zagrebačkoj podružnici prije svega i predsjedniku podružnice što su zajedničkim snagama uspjeli organizirati ovo. Božićne poruke i čestitke uputili su dr. Tomislav Dubravac, općinski načelnik općine Gradačac Edis Dervišagić i velečasni Marko Hrskanović, župnik župe Svetog Marka u Gradašcu. Imam jednu veliku želju, nadam se da nije samo to moja želja, a to je isto kao pozdrav i poruka. A to je, kamo sreći, o kad bi cijela Bosna bila doista poput jednog velikog zbora. Poput jednog velikog orkestra. Bez obzira na razlike, jer svatko od nas ima svoje mjesto, ima svoj glas, ima svoju ulogu. I kad bismo tako cijenili jedni druge i kad bismo tako u zajedništvu živjeli, da to bude jedna prekrasna simfonija. Imamo mogućnosti, može se stvoriti ta simfonija na radost cijeloga svijeta. Samo moramo se od toga potruditi. Ja se usuđujem reći kao vjernik i kao župnik, imamo mogućnosti to više što imamo nad dirigenta koji svojom moćnom, svemoćnom, božanskom rukom zna urediti sve odnose među ljudima bez obzira kakvo stanje u kojoj zemlji, u kojem društvu bilo. No, potrebno je tu dirigentsku ruku ipak poslušati.